Crni vikend u retrovizoru na dubrovačkim prometnicama. Samo u proteklih 7 dana na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je čak 12 prometnih nesreća s ozlijeđenim osobama i materijalnom štetom. O čemu je točno riječ, otkriva glasnogovornica policijske uprave Dubrovačko-neretvanske Andrijana Biskup. Evo, još uvijek je dosta veliki intenzitet prometa na našim prometnicama. Tijekom proteklog tjedna imali smo 12 prometnih nesreća u kojima, evo, na svu sreću nije bilo smrtno stradalih osoba, međutim dvije osobe zadobile su teže tjelesne ozljede, 11 njih je lakše ozlijeđeno. Kroz preventivno-represivni rad, odnosno česte prometne kontrole i njihove najave, policija kontinuirano nastoji prevenirati opasno ponašanje u prometu. Njihov cilj u stvari nije represija, što se vrlo često pogrešno tumači. Njihov cilj je upravo da se na neki način dopre do svijesti građana, da budu odgovorni u prometu, jer u stvari samo odgovornim ponašanjem u prometu, poštivanjem prometnih pravila, možemo spriječiti prometne nesreće i posljedice do kojih u njima dolazi. Upravo su tijekom tih akcija posebno usmjereni na takozvane 4 ubojice u prometu: nedozvoljena brzina, vožnja pod utjecajem alkohola, nekorištenje sigurnosnog pojasa i korištenje mobitela tijekom upravljanja vozilom. Tijekom proteklog tjedna imali smo 864 poduzete represivne mjere, od kojih se gotovo polovica u stvari odnosi upravo na ove prekršaje brzine. I tijekom današnjeg dana imamo jednu akciju, radi se o akciji nadzora mopeda i motocikala, dakle vrlo često prijevozno sredstvo na našim prometnicama. Nažalost, vrlo često smo svjedoci prometnih nesreća u kojima oni sudjeluju, tako da evo tijekom današnjeg dana pojačan oprez na svim prometnicama naše policije. No, to nije sve. Vikend za nama u znaku nedozvoljenih supstanci. Tako je policija zatekla 13 osoba u posjedu droge. U preostalim slučajevima radi se o strancima. U stvari, policija vrlo često, evo ovdje mogu reći, pronalazi drogu tijekom ulazne, odnosno izlazne granične kontrole kod stranih državljana koji su na proputovanju kroz Hrvatsku ili dolaze kod nas na godišnji odmor. Što se tiče samih vrsta droge koja je pronađena, u najvećem broju slučajeva radi se o marihuani, međutim bilo je zapljene i hašiša, indijske konoplje, ketamina, amfetamin spida, tableta MDMA i LSD-a. Pronađena droga je uz potvrdu oduzeta, a svi hrvatski i strani državljani prekršajno su sankcionirani po zakonu o suzbijanju droga ili kazneno po kaznenom zakonu. Kod pronalaska droge u stvari najvažnije je li ta droga proizvedena, odnosno je li ona pronađena u tolikoj količini da služi za preprodaju. Onda kada je droga pronađena u manjoj količini, kao što je to bilo u ovih spomenutih 13 slučajeva, odnosno služi za osobnu upotrebu, u svim tim slučajevima osobe se prekršajno sankcioniraju. Kada policija utvrdi da se radi o većim količinama droge, posebno pakiranima za daljnju preprodaju ili pak vlastitoj proizvodnji, tada se kažnjivo sankcionira. U ovom konkretnom slučaju pronađena je 5 stabljika indijske konoplje, od kojih je jedna stabljika pronađena na terasi obiteljske kuće na otoku Mljetu, a preostale 4 zasađene su u vrtu. Stabljike pripadaju 48-godišnjem hrvatskom državljaninu, koji se trenutno nalazi u dubrovačkom zatvoru zbog drugog kaznenog djela, a pretraga je obavljena temeljem naloga Županijskog suda u Dubrovniku.